Dame i gospodo, poštovani gosti, cijenjeni uzvanici, poštovani poslovni partneri i naravno svi vi zbog kojih smo se večeras ovdje okupili na ovome mjestu, cijenjeni poduzetnici, ovogodišnji kandidati, velika mi je čast, veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas u ovom posebnom ambijentu Laube na jedinstvenoj dodjeli nagrade EY poduzetnih godine za 2016. Ja vas lijepo molim također jedan veliki, veliki pljesak za sve one kandidate koji su večeras ovdje među nama. Dopustite mi da na početku ove svečanosti, ove svečane večeri, također posebno i pozdravim naše posebne goste. S nama je izaslanik predsjednice Republike Hrvatske, gospodin Nikica Valentić. S nama je večeras i potpredsjednica vlade i ministrica gospodarstva, poduzetništva i obrta, gospođa Martina Dalić. S nama je ministar financija, gospodin Zdravko Marić. Isto tako, izaslanica predsjednika Hrvatskog sabora, gospođa Ivana Ninčević-Lesandrić. Dame i gospodo, još jednom dobrodošli na sada već tradicionalno treće po redu hrvatsko izdanje najprestižnijeg globalnog programa namijenjenog poticanju poduzetništva te nagrađivanju najboljih. EY poduzetne godine danas održava u više od 60 zemalja diljem svijeta. Stoga je posebna čast što se i hrvatsko izdanje već treću godinu zaredom nalazi na ovom prestižnom popisu. Pred nama je zasigurno uzbudljiva večer u kojoj ćemo saznati ime novog hrvatskog EY poduzetnika godine, ali upoznati najbolje među vama te odati zasluženo priznanje domaćem poduzetništvu kao inovaciji, upornosti, hrabrosti te umijeću hrvatskih poduzetnica i poduzetnika. Gledajući iz današnje pozicije na protekle dvije godine programa, s ponosom možemo reći kako je EY poduzetnih godine snažno pridonio statusu poduzetništva u društvu te promociji domaćih poduzetnika, kako u Hrvatskoj, tako i u čitavom svijetu. Vjerujem kako su ovi atraktivni kadrovi te svjetska završnica u Monaku najbolji pokazatelj vrijednosti ovoga programa. Siguran sam kako će večerašnji događaj jednako tako ponuditi nezaboravne uspomene koje ćemo se s veseljem prisjećati narednih godina. Uvjeren sam kako su ove slike probudile brojna sjećanja i osobi koja je među najzaslužnijima što se danas nalazimo ovdje. Zato vas molim da pozdravimo našeg večerašnjeg domaćina, country managing partnera tvrtke EY Hrvatska, kojeg pozivam da nam se pridruži na pozornici i obrati prigodnim riječima. Dame i gospodo, Berislav Horvat.
Poštovani izaslaniče predsjednice Republike Hrvatske, gospodine Valentić, poštovana potpredsjednice Vlade i ministrice gospodarstva, poduzetništva i obrta, gospođo Dalić, poštovani ministre financija, gospodine Marić, poštovana izaslanice predsjednika Hrvatskog sabora, gospođo Ninčević-Lesandrić, cijenjeni gosti, dragi klijenti, poštovani poduzetnici. U ime Ivaja i svoje osobno ime želim vam srdačnu dobrodošlicu na treći po redu izbor za Ivaj poduzetnika godine. Nagrada Ivaj poduzetnik godine danas se dodjeljuje u više od 60 zemalja diljem svijeta, te ima tradiciju dugu 30 godina. Započevši ovaj projekt u Hrvatskoj prije 3 godine, imali smo jasno postavljene ciljeve. Čvrsto smo vjerovali u hrvatsko poduzetništvo i izvanredne pojedince koji zaslužuju biti prepoznati i nagrađeni od strane cjelokupne zajednice, te smo ponosni na do sada ostvareni pomak u percepciji poduzetništva. Uspješni poduzetnici, pozitivne poduzetničke priče i uviđanje važnosti koje poduzetništvo ima za razvoj gospodarstva sve su češća tema u medijima i široj javnosti. Iskreno vjerujem kako je za to program Ivaj poduzetnik godine barem djelomično zaslužan, što znači da polako ostvarujemo ciljeve koje smo si zacrtali na početku. Ovaj program je jedan mali, ali usuđujem se reći iznimno značajan korak u procesu stvaranja bolje poduzetničke klime u našem društvu. Ono što nas u EY-u najviše inspirira u cijeloj ovoj priči su brojni domaći poduzetnici koje smo proteklih godina imali priliku pobliže upoznati i predstaviti, a čiji je utjecaj na razvoj domaćeg gospodarstva, ali i društva u cjelini nemjerljiv. Ono što je mjerljivo pokazuje kako su dosadašnji sudionici u trenucima sudjelovanja u programu bilježili ukupne prihode od preko 8,2 milijarde kuna te zapošljavali blizu 10.000 ljudi. A do danas su isti ti poduzetnici narasli na dodatne 1,2 milijarde kuna i dodatnih 1500 zaposlenih. Najbolji među njima prošle godine, gospodin Đuro Horvat, imao je priliku predstavljati Hrvatsku u Monaku na izboru svjetskog Ivaj poduzetnika godine te prezentirati svoje vrijednosti, znanja i umijeće na svjetskoj pozornici. Mogu reći da je priliku odlično iskoristio i prezentirao hrvatsko poduzetništvo na najbolji mogući način sa samo njemu svojstvenom energijom i žarom. Molim vas jedan pljesak za Ivaj poduzetnika godine 2015. gospodina Đuru Horvata. Ovogodišnji kandidati, njih 32 iz 28 tvrtki, predstavljaju Hrvatsku kakvu želimo. Inovativnu, ustrajnu u stvaranju novih vrijednosti, hrabru i poštenu. Kada i njih pribrojimo prethodnim sudionicima, sve ukupno Ivaj poduzetnici su i sve tri godine bilježe 12,8 milijardi kuna prihoda i 15.000 zaposlenih. Svi se možemo složiti da ove brojke pokazuju kako su upravo poduzetnici pokretači gospodarstva, te da je njihova uloga u stvaranju novih radnih mjesta od iznimne važnosti i ono najvažnije da se u Hrvatskoj može uspjeti. Danas smo, nažalost, svjedoci negativnih demografskih kretanja, od iseljavanja mladih i visoko obrazovanih ljudi do pada nataliteta, što predstavlja ozbiljnu prijetnju održivosti našeg gospodarstva. Uspješni poduzetnici su ti koji mogu zaustaviti i preokrenuti negativne trendove. Stoga ovim putem želim pozvati sve odgovorne i ključne donositelje odluka da zajedničkim naporima osiguramo uvjete koji će poduzetnicima omogućiti lakše poslovanje, zapošljavanje i pokretanje projekata. Pozivam vas da vam poduzetništvo bude misao vodilja u svim vašim nastojanjima usmjerenim ka poticanju razvoja gospodarstva. Počevši od unapređenja obrazovnog sustava koji bi podupirao potrebe tržišta rada, tako da pronalazak adekvatno školovanog kadra više ne bude problem s kojim se poduzetnici konstantno suočavaju, pa do smanjenja birokracija, nastavka fiskalne i parafiskalne reforme i općenito fleksibilnijeg sustava. Želja nam je da zajedničkim snagama nastavimo graditi bolje poslovno okruženje koje će poticati mlade ljude na poduzetništvo te na stvaranje novih vrijednosti i nasljeđa koje će čitavo društvo učiniti boljim, ravnopravnijim i naprednijim. To je ono što nas motivira da idemo dalje u našim nastojanjima i obvezuje da nastavimo podržavati uspješne poduzetničke priče. Prije nego nastavimo s večerašnjim programom, iskrene zahvale upućujem svim našim članovima žirija, koji su projekt prepoznali od prvog dana,
te iz godine u godinu, s novim entuzijazmom, željom i znati željom, svoje dragocjeno vrijeme ulažu u izbor najboljih. Emile, Vedrana, Nenade, Saša, dekane Žager, Alane i gospodine Đuro, puno vam hvala. Zahvaljujem i svim sponzorima te partnerima koji su doprinijeli pokretanju, razvoju te prepoznavanju vrijednosti ovog projekta. Posebno Raiffeisen banci i Mihaelu, što je uz nas od početka i uvijek spreman pomoći. Hvala i Tele2, našem novom srebrnom sponzoru, te ostalim sponzorima Interkapital Riziku, Microsoftu Hrvatska i Nexus Private Equity partnerima. Također, zahvaljujem našim pokroviteljima, Američkoj gospodarskoj komori, Hrvatskoj agenciji za malo gospodarstvo, inovacije i investicije, te Hrvatskoj udruzi poslodavaca. Svima vam još jednom velika hvala. Ovim putem unaprijed čestitam svim finalistima koje ćemo vidjeti večeras. Svi ste vi pobjednici, a posebno trećem hrvatskom IVA poduzetnik godine koji će nas predstavljati u lipnju u Monaku, kao i svim ostalim poduzetnicima koji su sudjelovali i koji su nas nadahnuli svojim životnim i poduzetničkim pričama. Na kraju, zahvaljujem i svima vama ovdje večeras što ste uveličali ovu svečanost svojim prisustvom i svima vama koji ste predlagali kandidate za IVA poduzetnika godine. Želim vam svima da se inspirirate, napunite energijom, ugodno osjećate i dobro zabavite. Hvala vam. Zamoljen sam od gospodina ministra Marića da ga ispričam, on će u jednom trenutku morati otići zbog obaveza koje su neodgodive, tako da će nas u jednom trenutku napustiti, ali hvala na dolasku. A sada bih zamolio potpredsjednicu Vlade i ministricu gospodarstva, poduzetništva i obrta, gospođu Dalić, da nam se kratko obrati. Poštovane gospođe i gospodo, zahvaljujem na prilici da vam se večeras obratim u ime Hrvatske Vlade, u ime predsjednika Vlade i da vam u naše ime osobno i moje osobno čestitam na uspjehu. Na uspjehu koji postižete svaki dan boreći se i opstajući i napredujući u okruženju koje nije uvijek sasvim prijateljsko, u natjecanju koje nije uvijek jednostavno, u natjecanju koje je vrlo često i rizično, u onome što nazivamo poduzetništvo. Čestitam vam na svim uspjesima koje postižete, na radnim mjestima koje ostvarate i otvarate i nadam se da ćemo svi zajedno te uspjehe u stvari u vremenu koje dolazi pred nama učiniti još i većima. Na strani Hrvatske Vlade naša je politika usmjerena upravo na vas, upravo na poduzetnike, na stvaranje uvjeta poslovanja, na stvaranje okruženja koje će sve one izazove sa kojima se suočavate, koliko je to moguće učiniti lakšim, jednostavnijim, jeftinijim, odnosno naš je cilj i naš je fokus učiniti hrvatsko gospodarstvo konkurentnim. Neću stoga na ovome mjestu govoriti o mjerama Vlade, o politici Vlade. Imamo o tome i drugih prilika u kojima razgovaramo, ali ono što bih željela reći i ono što bih vas željela dati uvjeravanja jest da će Vlada ustrajati upravo na politici usmjerenoj na smanjivanje troškova, na rasterećenju, na pojednostavljenju uvjeta poslovanja, upravo i s razlogom kako bi stvorila prostor za vaš još snažniji i veći uspjeh, jer to onda znači bolje i veći broj radnih mjesta, više bolje plaćenih radnih mjesta i bolji životni standard za sve naše građane. Dopustite mi na kraju da čestitam svim nominiranim kandidatima za dobitnike ove nagrade i dopustite da u ime Hrvatske Vlade izrazim uvjerenje da je i sama nominacija veliki uspjeh.
jer vjerujem da je zasigurno dobiti nagradu od kolega, dobiti nagradu od počesto i konkurenata, sigurno jedno od velikih zadovoljstava koje poduzetnik može primiti i prihvatiti kao znak uspjeha u svome radu. Čestitam još jednom i želim ugodnu večer. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa potpredsjednici vlade, gospođi Martini Dalić, na njezinim riječima. Uskoro ćemo naravno upoznati naše finaliste, saznaćemo i tko je ovogodišnji pobjednik, no prije nego što nastavimo s programom, svi zajedno malo ćemo predahnuti i prikupiti energiju za ono što nas očekuje. Nadam se da ćete zaista svi zajedno uživati u ovim gastronomskim specijalitetima koje smo pripremili za vas, kao i u glazbenom nastupu benda Gađo Manuš, koji će uskoro ponovno doći na pozornicu. Dame i gospodo, ugodnu vam večer želim, dobar vam tek, nadam se da ćete uživati i vidimo se nakon svečane večere kada krećemo s proglašenjem pobjednika. Hvala vam lijepa i ugodno vam večer. Dame i gospodo, poštovani gosti, nadam se da uživate u ovoj posebnoj večeri, u ovom posebnom ambijetu ove naše predivne laube. Tijekom uvodnog dijela programa imali smo prigodu na ekranima koje se nalaze iza nas vidjeti imena poduzetnika koji sudjeluju u ovogodišnjem programu. Molim vas da još jednom pozdravimo pljeskom svih 32 kandidata, među kojima večeras biramo one najbolje te idućeg hrvatskog EY poduzetnika godine. Hvala vam lijepa. Siguran sam kako je upravo među njima neizvjesno sve veća, obzirom da se bližimo trenutku proglašenja ovogodišnjih finalista i naravno pobjednika. Ipak, prije no što riječ damo našem žiriju, te krenemo s proglašenjem ovogodišnjih laureata, pripremili smo jedno onako posebno glazbeno iznenađenje. Naime, program EY poduzetnik godine osmišljen je s ciljem promocije poduzetništva, njegova društveno odgovorna komponenta je značajna. Stoga nam je posebno zadovoljstvo što večeras imamo prigodu predstaviti i promovirati mlade umjetnike te podržati njihov rad na samim počecima karijere. Zato vas molim da pozdravimo mladog hrvatskog pijanistu. On će nam izvesti skladbu jednog od najvećih svjetskih pijanističkih virtuoza, Sergeja Rahmanjinova, pod nazivom Glazbeni trenutak broj 4, opus 16. Dame i gospodo, zapamtite njegovo ime. On je Lovre Marušić.
Sergej Rahmanjinov i naš Lovre Marušić. Sve čestitke, Lovre, i svako dobro dalje u karijeri. Vrijeme nam polako odmiče, sve smo bliže trenucima zbog kojih smo večeras ovdje. I ovaj poduzetnik godine u Hrvatskoj se održava treću godinu za redom. No već je danas postao istinski simbol poduzetničke izvrsnosti, te je istaknut kao program koji ima za cilj izgradnju boljeg poslovnog okruženja, potiče stvaranje zdravije poduzetničke klime. U prve dvije godine, kao i večeras, kroz program je prošao velik broj kandidata, njihove poruke, iznimne poduzetničke priče, dobili su zasluženo priznanje, a najbolji među njima imali su prigodu predstaviti se i na svjetskoj pozornici. Vjerujem kako su upravo ove činjenice, kao i vrijednost programa i ovaj poduzetnik godine, te značajan interes javnosti i medija, bili među ključnim razlozima prijave poduzetnika za ovu prestižnu titulu. Ovogodišnji program tako je okupio 32 poduzetnika i poduzetnica koji dolaze iz svih krajeva Hrvatske, posluju u različitim industrijama. O njihovom značaju za domaće poduzetništvo najbolje svjedoči njihov rad, ali i broj zaposlenih, kao i vrijednost te nasljeđe koje svakodnevno stvaraju. Neko od njih imat ćemo prigode večeras i upoznati ovdje na našoj pozornici. Uvjeren sam da svi oni zaslužuju našu pozornost i naše divljenje. Prije nastavka programa dopustite mi da u ime organizatora tvrtke EY zahvalim i ovogodišnjim sponzorima programa EY poduzetnik godine. Generalnom sponzoru Raiffeisen Banci. Zatim srebrnom sponzoru Tele2. Sponzorima Interkapital Riziku, Microsoftu Hrvatska i Nexus Private Equity partnerima, te pokroviteljima programa Američkoj gospodarskoj komori u Hrvatskoj, Hrvatskoj agenciji za malo gospodarstvo, inovacije i investicije, te Hrvatskoj udruzi poslodavaca. Možemo im još jednom zapljeskati svima. O programu EY poduzetnik godine te njegovim ciljevima vjerujem da danas svi već dobro znate. Program se u svijetu provodi već 30 godina, a danas se održava u više od 60 zemalja koje čine 90% svjetske ekonomije. Hrvatska se ovom programu priključila prije 3 godine, a prve 2 godine za titulu EY poduzetnika natjecalo se ukupno 68 poduzetnika, predstavnika 58 tvrtki iz čitave Hrvatske. Sve njih imali smo prigode upoznati proteklih godina, a o tome tko se među njima posebno istaknuo te zavrijedio titulu EY poduzetnika godine, kao i tko će biti ovogodišnji finalisti i hrvatski EY poduzetnik godine, odlučuje potpuno neovisan žirije. Upravo će nam članovi žirija uskoro otkriti imena finalista i pobjednika i dopustite mi da ih predstavim, te ovim putem čestitam na, vjerujem, iznimno izazovnom i teškom zadatku koji je stavljen pred njih, a to je izbor najboljih među najboljima. Molim vas zato da pljeskom pozdravite ovogodišnje članove žirija EY poduzetnika godine. Poduzetnika, investitora, gospodina Nenada Bakića. Poduzetnika, investitora, gospodina Sašu Cvetojevića. Novog člana žirija i prošlogodišnjeg EY poduzetnika godine, gospodina Đuru Horvata. Zatim gospođu Vedranu Jelušić-Kašić, direktoricu Europske banke za obnovu i razvoj u Hrvatskoj. U žiriju je prvi hrvatski EY poduzetnik godine, gospodin Alan Sumina iz tvrtke Nanobit. Ovdje je profesor doktor Lajoš Žager, dekan Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. I na kraju vas molim da pozdravite predsjednika žirija, gospodina Emila Tedeskija, predsjednika uprave Atlantic Grupe, kojeg ujedno molim da mi se pridruži ovdje na pozornici. Vi ćete ga naravno pljeskom dopratiti do ove pozicije ovdje. Već sam prošle godine rekao da su ove riječi meni tako važne da se uopće ne mogu dopustiti privilegiju da improviziram. Dragi kolege poduzetnici, dragi gosti, dobrodošli. Berislave, u preseansu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti nema poduzetnika, pa je akademik Kusić nas stavio na 7. mjesto. Ti si nas u svom govoru stavio na 4. mjesto, a ja krećem sa, dragi kolege poduzetnici, jer smo mi sebi na prvom mjestu. Hvala vam.
Želim zahvaliti kolegama u žiriju, Vedrani, Lajošu, Đuri, Saši, Alanu i Nenadu na povjerenju i diskusijama u kojima nije bilo tabu tema. Radili smo temeljito, diskutirali otvoreno i direktno, uz puno uvažavanje drugačijeg mišljenja, s iskrenom željom da se izaberu najbolji. Ovo je treći izbor EY, poduzetnika godine u Hrvatskoj, programa koji je prije svega razvojni. Iako se prezentira kao svojevrsni festival poduzetništva, kao i natjecanje, ova aktivnost je u svom iskonu edukacijska. Podrazumijeva osobni odabir prijave, nitko se ne može kandidirati poduzetnika bez da on to prihvati sam. Kandidati su podloženi provjeri vlastitih sposobnosti, načina upravljanja, organiziranja poduzeća, objašnjavanja strategije, govore o svojim izazovima i o planovima, odgovaraju na pitanja o sukcesiji, odnosno transferu biznisa na sljedeću generaciju, promišljaju razlike između vlasništva i upravljanja, osvrću se na konkurenciju, govore o tome u čemu je njihov proizvod poseban i koje su komparativne prednosti njihovih kompanija prema drugima. Iako razgovor s kandidatima, našim kolegama, jer posjetit ću, žiri je komponiran od petorice poduzetnika, direktorice banke i profesora koji je ujedno i dekan, doživljavamo kao razgovor istih, sam proces žiriranja je u konačnici jedan oblik due diligence-a ili medijskim rječnikom dubinskog snimanja. Moram napomenuti da ovaj izbor ima čitav niz čvrstih brojčanih pokazatelja kao što su rad prihoda, inovacije, profitabilnost, investicije, novi proizvodi, zapošljavanje, nova tržišta. Ali istovremeno pred žiri postavlja izazov na koji način usporediti i vrednovati predstavnike različitih industrija, kako komparirati kompanije koje su vrlo različite u svojim poslovnim modelima. U prvom izboru laureati EY poduzetne godine 2015. odabrali smo Alana Sumenu i Zorana Vučinića, osnivače firme Nanobit iz područja razvoja mobilnih igara, mobile game development, industrije koja i nema u svom nazivu adekvatan hrvatski termin. Toliko je sama industrija mlada, a i disciplina nije bila poznata široj javnosti. Prošle godine izabrali smo Đuru Horvata, osnivača i predsjednika uprave Tehniksa, poduzeća koje je vodeća ekoindustrija koja proizvodi strojeve i opremu za zaštitu okoliša. Posebne nagrade u prva dva izbora osvojili su i Mate Rimac iz Rimac automobila, gospodin Alojzije Šestan iz Šestan Buša, te gospođa Habiba Legec iz Sferoimpeksa i Kristijan Milaković iz Nikroa. Ovo naglašavam u svakoj prilici. Svi finalisti su pobjednici i svima čestitam. Danas slavimo njih. Prvi među najboljima će biti naš ambasador na svjetskoj smotri EY-a u kasno proljeće koji se tradicionalno održava u Monte Carlo. EY izbor poduzetnika se odvija u složenom trenutku. S jedne strane ohrabreni smo solidnim makroekonomskim pokazateljima, povećanom bruto nacionalnom dohotku, smanjenom deficitu, rastom izvoza, odličnom najavom predstojeće turističke sezone. Naš kolega Nenad Bakić, poduzetnik, ponio je s razlogom laskavu titulu osobe godine u izboru Večernjeg lista za 2016. Nenad je u fantastičnom filantropskom projektu Robotičke lige, kao i crowdfundingu koji je preko noći privukao nekoliko tisuća donatora, kako pojedinaca, tako i kompanija, uspio priskupiti više od 2 milijuna kuna, što omogućuje da mikrobit kompleti dođu do svakog djeteta u svakoj osnovnoj školi širom Hrvatske. Bravo, Nenade! Bravo i za civilnu Hrvatsku. Bravo za poduzetnike i menadžere koji su stali uz ovaj program obrazovanja i upismenjivanja naše djece. Konačno, ili prije svega, bravo za građane koji su prepoznali da je obrazovni sustav temelj na kojem počiva budućnost našeg društva, naše djece, a u konačnici i naše ekonomije i dugoročne održivosti naše zajednice.
Složenost trenutak pak pridonose i nemali izazovi za čitav niz kompanija nastali usled krize koja je pogodila najveći gospodarski sustav u Hrvatskoj i isto tako na području jugoistočne Europe Agrokora. Na primjeru sustava koji zapošljava više od 60.000 ljudi sa stotinama dobavljača i kooperanata, na ekstreman se način u realnosti propituje pozicija poduzetnika, vlasnika, kao i poduzetnika upravljača. Izuzetno je važno da svi dionici u narednim danima zadrže smirenost u najvećoj mogućoj mjeri. Ne želim nikome docirati o tome kako bi bilo tko od njih trebao postupiti, ali smatram važnom naglasiti da zajedno sa svim dionicima očekujem da se postupa etično, poštujući zakonski okvir, vodeći računa o održivosti, ne zaboravljajući na solidarnost. Na kraju, ne propustivši da ne ponovim jer mislim isto, ponovit ću dio prošlogodišnjeg govora. Pobjednicima čestitam. Svim poduzetnicima želim da im ove kolege budu dokaz da je moguće bolje i više, te sam uvjeren da će uz pomoć medija i mlade generacije poduzetnika dobiti uvid u poduzetničke pothvate i to na način da im se pridruže, da im se približi trud i ulaganja, pa i frustracija i propadanje na tom putu ka vrhu. Uvijek većem i često teškom. Vrhu gdje uspjeh neće biti banaliziran, već je stvaranje novih vrijednosti i održivost, društveno odgovorno poslovanje, ne kao fraze, već kao djela, biti u fokusu. Poduzetništvo, dragi prijatelji, nije bauk, nije neprijatelj, nije suprotstavljeno građanima, a pred poslovnom elitom je obaveza u stvaranju bogatijeg i sretnijeg društva, društva u kojem će vladati moral, znanje i pozitivan odnos prema ljudima i prirodi. Hvala vam. Dame i gospodo, Emil Tedeski. Ove riječi je još jedan dokaz kako je program u samo 3 godine provedbe u Hrvatskoj pokrenuo pozitivne trendove, te kako je prepoznat od strane poduzetnika i čitave poslovne zajednice kao potreban i hvale vrijedan projekt. Značajan doprinos programu neupitno su dala i ovako zvučna i cijenjena imena naših članova žirija. Oni su imali iznimno težak i odgovoran zadatak da između 32 prijavljenih poduzetnika i poduzetnica izaberu večerašnje finaliste. Došao je trenutak da saznamo i njihova imena. Molim vas još jednom da pljeskom pozdravite gospodina Sašu Cvetojevića i gospodina Alena Suminu, koje pozivam na glavnu pozornicu da nakon dugog iščekivanja predstave prve ovogodišnje finaliste. Dobar vam večer i dobro nam došli. Dok čekamo kovertu koja krije ime prvog finalista, gospodine Sumina, bilo mi je drago biti ovdje prije 3 godine u Laubi, proglasiti vas i vašu tvrtku Nanobit pobjednicima. Što je teže? Biti kandidat, biti pobjednik ovako lijepog natječaja ili biti član žirije? Da, pa u biti jako zanimljivo pitanje, vjerojatno kad sam bio kandidat, rekao bi da je najteže biti kandidat. Međutim, sada kad vidim neku drugu stranu, mogu reći zapravo da izazovi pred kojima se žiri susretao stvarno su jako, jako zanimljivi. Naprimjer, kao što je Emil rekao u uvodnom govoru, jako je teško usporediti različite industrije. Mi pokušavamo ne gledati samo podatke, samo prihode, dobit, nekakve financijske pokazatelje, nego pokušavamo procijeniti cijelu osobu, cijelu ukupnu njegovu priču ili njezinu priču ukoliko je poduzetnica u pitanju, naravno. Tako da rekao bih da smo napravili jako dobar posao, no vi ćete u osnovu na kraju krajeva suditi o tome. Ako sam dobro shvatio, onda je znači ipak najteže biti član žirija. Pa mislim da je. Mislim da je zato što pokušavamo detaljno i temeljito pristupiti poslu kojem radimo i kao što sam rekao, mislim da smo to napravili uspješno protekle godine i vjerujem da smo i ove. Dobro, koverta je ovdje. Molim lijepo našu pomoćnicu da je donese. Vi ćete proglasiti i ime prvoga finalista. Izvolite. Ili finalistice. Prvi finalist programa EY poduzetni godine 2016. je gospodin Petar Jelenčić, Sintaksa d.o.o. Čestitam. Sve čestitke od srca.
Molit ćemo gospodina Petra Iličića, neka polako se pripremi da dođe ovdje na pozornicu. Mi ćemo zajedno pogledati jedan kratki video, jednu kratku priču o njemu. Početak je bio 2008. Kolega partner Ozren Beko je pokrenuo firmu sa ciljem da surađuje sa sveučilištem. 2012. sam se ja pridružio kolegi Begi i pa smo krenuli jačim tempom. Tvrtka Sintaksa, glavni, ajmo reći, core biznis je proizvodnja rješenja softvera, hardvera u energetskom sektoru i industriji. Mi smo nastavili napraviti sustav koji će biti integriran u jednu kutiju, ajmo tako nazvati, sa ciljem da što više smanjimo hardver, a što više povećamo softver, zato što hardver uglavnom kupujete od renomiranih brendova tipa Siemens, ABB, Schneider, a softver mi sami pišemo. Ova naša rješenja koja mi prodajemo po svijetu, nastojimo da budu plug and play rješenja, to jest kad nešto ispitamo u tvornici i isporučimo na teren, da to radi besprijekorno. Ja bih rekao da nas izdvaja najprije pozitivna selekcija kadra, tako da radimo, ajmo reći, taj spoj iskustva i mladih inženjera. Mladi nam donose tu željnu energiju, a stari iskustva. Mi godišnje isporučimo prilike 15 hidroelektrana, što nije mali broj. 90% proizvoda izvozimo, zato što je zadnjih 10 godina bio boom u svijetu i u izgradnji malih i srednjih objekata u hidroenergetskom sektoru. Jedan projekat je Kolumbija, hidroelektrana 20 MW. Tamo smo isporučili kompletan sustav upravljanja. Onda imamo jedan interesantan objekat sada u Maleziji, Kota 2. To je za elektroprivredu Malezije. Interesantni objekata na Islandu, to je na isto interesantna zemlja što se tiče energije, ne samo hidro, nego i termalne energije. Rastemo, uglavnom smo do sad radili svake godine skoro duplo. Sad nas je već u nekoj grupi firmi 50-ak, a u samoj Sintaksi 32-3 ljudi. Razvoj firme, ljudi, proizvoda, usluga, biti bolji od drugih, brži od drugih, natjecanje, sport, to mi je uglavnom glavna motivacija, pobijedi druge. Natjecanje i sport, glavne su stvari koje zanimaju našeg prvog finalistu, molimo ga da dođe ovdje, Petar Jelić iz Svevan Čenjske od srca, iz ruku gospodina Saši Svetojevića, dobit ćete ovu statu. Vas molim za još jedan veliki, veliki pljesak za prvog našeg večerašnjeg finalistu. Gospodine Petre, vama osobno i vašoj tvrtki, što znači ovo priznanje? Jel biti finalist, veliko je priznanje? Prvo, hvala vam na prilici za sudjelovanje. Hvala organizatoru, cijeloj tvrtci na podršci. Čestitke svim finalistima. Ovo je za nas priznanje našeg rada, truda. I dalje ćemo se truditi da budemo uspješni, da izvozimo. Jer smatram da izvoz isto jedna bitna stavka našeg gospodarstva. Hvala još jednom, ugodno večer svima. Hvala vam lijepa i sve vam čestitke. Pljeskom ćemo vas ispratiti iz pozornice. Saša Cvetojević, od početka u ovome žiriju. Kako je? Je li velika odgovornost biti član ovakvog žirija? Ej, meni je to punje baterija, moram priznati. Vidjeti toliko ljudi koje neke od njih znam, ali znam ih možda malo više površno, pogledati toliko bilanci, toliko dokumenata o njima, iz toga ne možete stvoriti sliku, ali kasnije upoznati ih, čak odlazimo kod nekih u pogone, urede. Naporno je, ali definitivno to mi je nešto što je pozitivno i gdje stvarno nalazim određenu radost i hvala još jednom i Vaju što su mi omogućili da u ovome sudjelujem.
Hvala im lijepa. Ovdje koverta koja krije ime drugoga našega finalista. Ja vas lijepo molim da je donesete do gospodina Saše Cvetojevića, koji će nam otkriti ime druge finalistice ili drugoga finalista. Druga finalistica programa EY poduzetnih godine 2016. je Martina Ravlić-Janković, Slavonija drvna industrija d.o.o. Iz Slavonije dolazi druga finalistica Martina Ravlić-Janković. Gledamo zajedno priču o njoj. Nakon završetka fakulteta nije uopće bilo dvojbe, iako sam, evo, moram priznati, kao jedan odličan student imala dosta ponuda i u Zagrebu. Privlačile me jesu možda u tom trenutku nekakve banke, poslovi u velikim neboderima. Sve je to jako lijepo izgledalo, ali imala sam osjećaj da je moje mjesto ovdje. Možeš odabrati danas biti sretan ili danas biti nesretan. Ako misliš već u startu da nešto neće biti dobro, onda to najčešće i ne bude. Tako da mislim da kao poduzetnik je vrlo, vrlo bitno imati puno strpljenja, biti pozitivan i na kraju uporan. Slavonija drvna industrija ima stoljetnu tradiciju i bavi se preradom drveta. Ima zaokruženu cijelu priču kao jedna od rijetkih tvrtki u Hrvatskoj, čija ima primarnu preradu, proizvodnju parketa, proizvodnju ljuštenog furnira, proizvodnju namještaja, proizvodnju rezanog furnira. ...75% prihoda mi ostvarujemo upravo od tvornice rezanog furnira i to je u biti naš core business. Uz to sve smo i izgradili kogeneracijsko postrojenje. Postrojenje proizvodi toplinsku i električnu energiju snage 5 MW. Smo zatvorili proizvodni proces gdje smo naš drvni ostatak iz primarne proizvodnje iskoristili kao input za proizvodnju električne i toplinske energije. Tako postali energetsko neovisni, potpisali ugovor s Croatom, njima prodajemo električnu energiju, a toplinsku koristimo za vlastite potrebe. Ulažemo u tvornicu namještaja, želimo proizvode sa što većom dodanom vrijednosti i evo, ulažemo u kadrove, u nekakav dizajn, smišljamo svoje ideje i nekakve originalne proizvode. Borimo se evo, svim silama da ta sirovina ostane ovdje, da se preradi, da dobijemo tu dodanu vrijednost, zaposlimo tog našeg čovjeka i na kraju izvezemo hrvatski stol, hrvatsku stolicu. Imamo perspektivu, imamo mogućnost, ali evo, treba malo više sinergije između institucija državnih i između nas poduzetnika. Molim vas veliki pljesak za prvu damu finalisticu večeras. Gospođa Martina Ravlić-Janković, evo, statua uskoro dolazi u vaše ruke. Lijepo je bilo gledati ovu priču o vama i vašem uspjehu. S
Evo čestitke od srca. Iz filma smo ono zapamtili s početka, ako se ne vara, rekli ste, čovjek sam bira na početku, može, hoće li biti sretan ili nesretan. Stvarno stojite kod toga? Pa ja vjerujem u to da pače i mislim da je to zaista tako. Često govore da je ženama puno teže u poduzetništvu. Što mislite o tome? Pa evo, možemo i vjerovati u tu tvrdnju, iako ja mislim da mi žene, baš zato što se misli da nam je teže, zato sve i možemo, zato smo i snažne, zato i uspijevamo. I evo, na kraju krajeva, puno žena, evo sad i u poduzetništvu i u vladi, mislim da mi to možemo. Neka ih bude još više, samo to mogu reći, ništa drugo. Dame i gospodo, druga finalistica večeras, Martina Ravlić-Janković, sve vam čestitke. Hvala lijepa i našim članovima žirija. Još sekundu, nešto bi samo Martina dodala, recite. Ja bih se samo evo htjela zahvaliti organizatoru na predivno organiziranoj večeri. Zaista mi je čast večeras biti dio svega ovoga. I evo, ne mogu izuzeti da se ne zahvalim svom ocu i svom mužu koji su mi bili ogromna podrška uvijek, cijeloj obitelji. Hvala svima, ugodna večer. Hvala vam lijepa od srca. Hvala lijepa i Saši i Alenu. Ja lijepo molim da na pozornicu dođu gospodin Nenad Bakić i profesor dr. Lajo Žager, kako bi proglasili naše sljedeće finaliste. Također, molim vas jedan lijep i veliki pljesak i za njih. Evo, dok naša hostesa uskoro ne donese kovertu koja krije ime novog finalista, pitanje za profesora Žagera, prije nego što otvorite i pročitate, jel? Član ste žirija od početka programa. Napomenuli smo to nekoliko puta večeras, kako postoje vidljive promjene u percepciji poduzetništva. E sad, vidite li ih vi kod vaših studenata, te navedene promjene, i kako oni danas gledaju na poduzetništvo? Poštovane kolegice i kolege, lijepi pozdrav prije svega svima. Drago mi je da sudjelujem u ovoj lijepoj priči i to je doista lijepa priča. Naravno, govori se o promjenama. Promjene su nešto nužno, nešto dobro. Studenti su mlade generacije. Generacije koje gledaju naprijed. Ne osvrću se previše prošlost. Dakle, to je populacija koja najbrže prihvaća promjene. I čak bih rekao, generacije koje dolaze zapravo su te koje promjene kreiraju. I ono što je jako važno, čini mi se, istaknuti kad govorimo o promjenama, ono što zasigurno bitno treba mijenjati u cijeloj ovoj našoj uvjetno rečenoj priči, kod nas još uvijek prevladava, rekao bih, pesimizam. To je ono što nije dobro. Trebamo svjetlije gledati u našu budućnost, dakle, šanse postoje, treba ih iskoristiti, a mlade generacije upravo su te koje nam omogućavaju da vjerujemo u tu našu budućnost. Dakle, malo više optimizma ne bi škodilo. I zato ovaj događaj doista jest pravi, jer doprinosi upravo tome. Hvala vam lijepa na vašim riječima. Uskoro ćemo saznati ime novog finalista. Molim vas lijepa, gospodinu Žagiru, dajte, neka nam otkrije ime trećega finalista ili treće finalistice. Dakle, treći finalist programa IVA i poduzetnik godine 2016. je Dragutin Kamenski, Kamengrad, d.o.o. Čestitam. Sve čestitke gospodinu Kamensko, sve čestitke tvrtke Kamengrad. Čekamo ga naravno ovdje na pozornici, a dok nam on dolazi na pozornicu, zajedno gledamo priču o njemu. Kamrat je danas jedna od vodećih kompanija u Hrvatskoj i u regiji u segmentu visokogradnje, dakle i pratećog dijela niskogradnje. Tvrtka je kroz čitav ovaj period organski rasla i imala je kontinuirani rast sa cirka 600 zaposlenih, godišnjom realizacijom oko 100 milijuna eura. Isto tako je bitno da je kompanija, a prvenstveno vlasnik, otvorena, da nema ograničenja i bojazni dovoditi ljude koji su bolji, sposobni, znaju više od vas, a sve to staviti u interes kompanije. Kamra danas ima iza sebe negdje preko 300 kapitalno izgrađenih objekata, ali isto toliko i zadovoljnih klijenata.
jedan objekat koji smo toliko dugo vremena čekali, željeli i stvarno je impozantan, rađen po svim najnovijim standardima. Naš segment rada je obuhvaćao kompletnu izvedbu armirano-betonske konstrukcije i građevinsko-obrtničke završne radove. Sada radimo nakon završene prve faze, drugu fazu zračne luke Dubrovnik i od 9.1. ove godine zračnu luku Split. U krizi su prvo stradali građevinari i autoindustrija, a sada kada se sektor diže, javlja se problem radne snage. Mi smo srećom vodili jednu dobru kadrovsku politiku, dakle između ostalo omogućeno nam je da nemamo veliku fluktuaciju unutar tvrtke, ali nažalost okruženje je potpuno drugačije. Pratiti nove tehnologije, biti inovativan i sa svojim timom ljudi tražiti najbolje rješenje. To je ključ za uspjeh jedne kompanije. Priča je krenula tako da smo 2010. postali vlasnici Miljane, ali iz okolnosti posebne ljubavi prema kulturnoj baštini, a posebno u segmentu kurija i dvoraca. U skladu sa strukom i suradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture, pomno smo promišljali svaki detalj obnove i uređenja. Nijednog trenutka vam onda nije žao sveg truda, napora koji ste učinili, jer uživate u rezultatu jednog predanog rada. Sagledavajući budućnost Kamgrada, moramo ga vrlo jasno pozicionirati za sljedeći period na način da Kamgrad i dalje ostane među vodećim kompanijama u visokogradnji u regiji i da vidimo koji su iskoraci mogući na koja tržišta i kroz to postići dovoljnu disperziju rizika. Predivna priča o tvrtke Kamgrad, predivna priča gospodinu Dragutinu Kamenskom. Ja lijepo molim gospodina Bakića da uruči ovu statu gospodinu Kamenskom kao našem finalistu. Evo, izvolite, sve vam čestitke od srca. Gospodine Kamenski, vidjeli smo lijepu priču o vama. Sve vam čestitke na radovima na zračnoj luci Franjo Tuđman koja je jučer otvorena, onako službeno. Sve čestitke na ovim poslovima koje ćete raditi, koji ste najavili ovdje. Ali nekako su vam oči posebno zasjele kad ste govorili o dvorcu Miljana. Da, to je stvarno jedan poseban projekt koji nosi određene emocije i nije usporediv sa projektima koje se izvode za poznatog investitora, neovisno o njihovoj veličini. Jel da? Još jednu lijepu stvar ste rekli, ne treba se bojati uspješnih i ljudi s idejama. Treba ih prihvatiti i uključiti u svoju tvrtku. Apsolutno, to je ključ uspjeha. Dakle, da vlasnici, oni koji upravljaju, dovode ljude koji mogu znati više od njih, koji ne bojati se boljih od sebe, nego i znati ukomponirati i s njima postići uspjeh. Želite još nekom posebno zahvaliti? Evo, zahvalio bih žiriju na odabiru među finaliste, dakle, i poručiti svim onima koji su u poduzetništvu da kad dožive ovakve trenutke, neće im biti žao za sve napore koje čine. Sve vam čestitke od srca, dame i gospodo Dragutin Kamenski, sve čestitke. Vidjeli smo lijepu priču, čekamo ime sljedećeg finalista. Pitanje za gospodina Bakića. Svjedoci smo kako i sami kroz projekte poput Croatian Makers potičete promjene u društvu. Što je po vama potrebno da primjeri poput vašeg ne budu samo neka iznimka u društvu? Krasno pitanje, hvala. Pa prvo je bitna autentičnost. Znači, naša akcija je pokazala da smo uspjeli napraviti pologu sa onim što smo napravili prije, a ne na autentičan način. A druga stvar, uzeo mi je Lajoš malo prije riječ, a i pjesnik među nama, Emil, kad bih ga mogao citirati za onaj zadnji dio, to bi najrađe rekao. Znači, ta dobra volja i ta pozitiva zapravo koja nam tako izmiče na neki način, a zapravo je ona ključ uspjeha. Da se vratim na ovo prvo, samo autentičnost, vidite kako je ovo hrabar projekt. Svi, dakle, koje ovaj odbor izabere,
u poduzetnika godine, oni ostaju kao pridruženi članovi, novi članovi kumulativno u odboru za poduzetnika godine za iduće godine. Što znači da mi apsolutno vjerujemo u njihovu autentičnost i, i zato ćemo birati, ja mislim, i dalje tako dobre poduzetnike. Ali evo, mislim da je dobra volja, a u Hrvatskoj smo često žrtve loše volje, a pogotovo poduzetnici su bili dugo vremena, mislim, krajnje nepravedno tretirani kao nekakav ono talog društva. Zapravo Emil je danas bio prilično brutalno iskren, pa hvala mu još jedanput na tome sa početkom njegovog govora. Hvala. Hvala lijepa. Ovdje nam se krije ime našeg sljedećeg finalista ili finalistice, pa otvorimo i proglasimo zajedno. Četvrti finalist programa EY poduzetnik godine 2016. je Tomislav Rukavina i Josip Barušić, Klima oprema DD, čestitamo. Sve čestitke od srca tvrtke Klima oprema DD, sve čestitke za Tomislava Rukavinu i Josipa Barušića. Čekamo ih ovdje na pozornici, naravno dok dolaze, zajedno gledamo priču o ovome uspjehu. Firma se pomalo diže. Vi ne možete, možda neki ljudi mogu, ali ja nisam mogao predvidjeti prije 25-30 godina ili polovicom 90-ih kad sam uzal klima opremu, šta će klima oprema biti. Firma traži nova znanja, nove ljude, mlade ljude sa širim vidicima, sa znanjima. Sreća je da je u firmu došao Josip. Da on nije došao, vjerovatno se ti čisti prostori ne bi razvili u granicu u kojoj je sad. Klima oprema je firma koju bi mogli podijeliti recimo u tri profitna centra. Prvi i najstariji je odjel klimatizacije i ventilacije, to je stari odjel, star 40 godina. Drugi dio je clean room, čisti sterilni prostor i to je odjel koji je nastao prije 17 godina kad sam ja došao u firmu. Ja sam bio prvi inženjer u tome odjelu. Treći odjel je odjel elektronike, to je najmlađi odjel koji je trenutno još uvijek u fazi razvoja. Taj klima program je omogućio da uđemo uopće u čiste prostore, a onda su ti čisti prostori digli firmu do nivoa da se sad zapravo ulaže u klima program, što se inače ne bi moglo ulagati. Čisti sterilni prostori su jedan specifični dio posla. Kupci su nam farmaceutske kompanije i bolnice, operacijske sale, odjeli intenzivne njege. Malo je firme u Europi, koliko mi znamo, da nude u tehnici čistih prostora sve, jer mi sve imamo svoje. Jedna inženjering kuća mora sve kupiti da bi odradila nekakav projekt, a mi većinu toga proizvodimo u svojim pogonima. Pogon u Novoj Gradišci je otvoren i pušten prije malo više od godinu dana. Mi sad želimo u ovoj našoj branši što više uložiti u moderne automatizirane linije, robote, robotizirana proizvodnja, gdje ćemo kapacitete svih tih novih linija u Gradišci dignuti najmanje 10 puta nego što to imamo sada. Mi smo odlučili ovdje u tom odjelu istraživanja razvoja ne samo razvijati nove proizvode, nego razvijati koncept i tehnologiju izrade tih proizvoda, jer samo s tim vi možete biti konkurentni. Ljudi vole firmu koja raste, ljudi vole firmu koja se razvija i u koju dolaze stalno novi ljudi. E sad, to pretvoriti u još veći kult firme, da svaki čovjek ne misli da radi za nekog drugog, nego da svaki radi za sebe. Samo onda firma može biti takva da egzistira i ide naprijed. Klima oprema, molim vas jedan veliki, veliki pljesak za gospodu Tomislava Rukavinu i Josipa Barušića. Evo nam i statue ovdje koju će upravo oni primiti iz ruku našeg dekana, a gospodin Bakić ima nešto dodati na ovu nagradu.
Htio bih narušiti protokol i reći da smo zaboravili reći da gospodin Rukavina uskoro slavi 50 godina poduzetništva. Znači, apsolutno, mislim, priča koju smo mi čuli je puno nevjerojatnija, ali mislim, to su stupovi društva, zaista. Mislim da ovo zaslužuje još jedan veliki, veliki pljesak, što je gospodin Vakić rekao, gospodin Rukavina, već 50 godina u poduzetništvu. Vjerujem da je upravo sinergija vas, zatim gospodina Barušića i vaših zaposlenika, zaslužna za ovaj uspjeh. Možete otkriti taj uspjeh? Pa, sigurno da je to. Nema sumnje. Znači, 15.4.1967. sam osnovao obrt i od tad traje moj poduzetnički vijek. U to vrijeme moram napomenuti, privatni poduzetnik je mogao zaposliti troje ljudi. Ja sam u roku recimo godinu dana imao 5 takvih malih obrta, imao 15 ljudi i od onda smo počeli ozbiljno raditi. Sjajno, sve je krenulo, dakle, 67. godine, ali ne mogu propustiti prigodu pa vas pitati možda kakav savjet onima koji tek danas kreću u posao, koji danas ne kreću u poduzetničke vode. Pa, ja sam tokom ovog vremena imao više puta prilike, zvali su me da sudjelujem u nekim takvim možda manifestacijama, ne tog renomea. I uvijek smo to zapravo izbjegavali. Kod mene u firmi znaju da ja uvijek velim, makni novinare od nas, nemoj ovo, nemoj ono, mi ne volimo se iskazivati. Sad možda prvi put osjećam u posljednje ovih par mjeseci, mogu reći, da se možda nešto događa što bi moglo iznjedriti bolje uvjete privređivanja, pojačati to, pojednostaviti. Mene se strašno dojmilo, neki dan čitam u novinama, jedan mladi OPG-ovac u sjevernoj Hrvatskoj, šta je prošao da bi mogao gulit krupir i rezat ga na kockice. Kad mi te riješimo, mislim, da takav čovjek jednostavno počne raditi, onda ćemo, ja vjerujem, riješiti i puno problema u Hrvatskoj. Svaka vam čast, hvala vam lijepa. Na ovim riječima, pljeskom ćemo vas ispratiti iz pozornice. Sve čestitke naši četvrti finalisti večeras. Hvala i našim cijenim članovima žirije. Hvala lijepa i gospodinu Pakiću da nam je otkrio, dakle, ovaj zaista sjajan podatak da je gospodin Rukavina prije 50 godina krenuo u poduzetničke vode. U ovom trenutku na pozornicu pozivam i posljednji dvoje članova žirija. S posebnim zadovoljstvom pozivam damu među mušketirima, gospođu Vedranu Jelušić-Kašić i prošlogodišnjeg pobjednika, gospodina Đuru Horvata. Lijepo molim veliki pljesak za njih. Dobar vam večer na ovoj našoj pozornici. Dobar večer, sve vam čestitke. Sve vam čestitke za prošlogodišnji uspjeh. Imam pitanje, gospođo Vedrana, za vas. EBRD kroz svoje programe potiče hrvatske poduzetnike. Vi ste dobro upoznati s njihovim radom. Kakav je prema vama potencijal za razvoj hrvatskog poduzetništva? Mogu li domaći poduzetnici konkurirati na svjetskom tržištu? Naravno, čast iznimkama koje već konkuriraju. Hvala puno. Mislim da i vidimo večeras kakav je potencijal tvrtke koje su nam kratko i prezentirane danas, poput klima opreme, Sintakse, koja izvozi preko 90% svojih proizvoda, također Slavonija, d.o.o. oko 70% svojih proizvoda. Također vidi se i uspjeh našeg ulaska u Europsku uniju kroz povećanje izvoza kao pravog pokazatelja konkurentnosti, te se taj izvoz povećao 2012. godine sa 43% u odnosu na društveno bruto proizvod na nekih 51% u 2016. godini. Pri čemu određene industrije, od kojih smo vidjeli neke od danas, bilježe dvogodišnju stopu rasta. Tu su proizvodnja određenih strojeva i uređaja, zatim prehrambeni proizvodi i također farmaceutska tvrtka. I ukupan izvoz u Europsku uniju porastao je
za nekih 5% u zadnjoj godini i sada iznosi oko 8 milijardi eura. Tako da možemo zaključiti da je potencijal velik i također zahvaljujem organizatoru Ernst Youngu na ovakvom eventu koji promovira pozitivne strane poduzetništva za naše gospodarstvo. Hvala vam lijepa, molim vas jedan lijepi pljesak za ove riječi lijepe koje smo čuli, a tamo se ona koverti krije ime petoga finalista večeras. Evo možete gospođi dati kovertu da saznamo ime finalistice ili finalista. Peti finalist programa Ernst Young poduzetni godine 2016. je Stjepan Talan Solvis. Čestitam. Sve čestitke za gospodina Stjepana Talana i tvrtku Solvis d.o.o. Čekamo ga ovdje na pozornici i naravno dok ga dolazi mi zajedno gledamo priču o njemu i njegovom uspjehu. Ja sam farmaceut po edukaciji i ja sam prije se bavio farmaceutskim biznisom, odnosno distribucijom lijekova. Izašao sam iz tog biznisa prodajom firme investitorima i želio promijeniti industriju i želja je bila da to bude nešto drugačije, da bude proizvodnja i da bude, znači, perspektivno. Tvrtka Solvis zapravo je proizvođač solarnih modula. Solarni modul je objekat koji se sastoji od 60 solarnih ćelija, koji su glavni mediji za pretvaranje sunčeve u električnu energiju. Prodajemo globalno, odnosno tržište nam je, evo, 98% proizvodnje prošle godine izvezeno u Europu. Zapošljavamo 150 radnika, evo, unatrag 3 godine ih je bilo 40-ak, tako nekako. I najveći uspjeh Solvisa je postignut unatrag 2 godine. Znači, to je bio nagli rast. Mislim da smo prepoznati na tržištu Europe kao jedna respektabilna i dosljedna tvrtka u koju se može vjerovati vezano uz, naravno, kvalitetu proizvoda. Uz serijsku proizvodnju mi puno ulažemo u razvoj. Imamo razvojni tim mladih inženjera koji onda prate sve trendove i tehnološke napretke i jednostavno novija dostignuća u primjeni tih modula zaista pratimo. Na zahtjev partnera kupaca vrlo rado izlazimo u susret i proizvodimo specijalne proizvode, mani serija gdje je opet potreban razvoj te tehnologije, prilagodba sterijske tehnologije u specijalno. Ako ja govorim o sebi i o zapravo strategiji i kulturi Solvisa i prijašnjih mojih biznisa, ja volim rizik i obično presjećam u pozitivnom, odnosno idemo dalje, bez obzira na rizik, naravno, ako nisu potpuno negativne projekcije. Uvijek sve kreće od tržišta, znači mi inače i dan danas gledamo prvo da prodamo, onda da nabavimo materijal i treće da proizvedemo i onda isporučimo. Postoje proizvodi koji doprinose razvijanju svijesti. Jedan od tih proizvoda je solarno stablo i sa klupama okolo koje služi za relax. Jednostavno da čovjek sjedne i može priključiti, na primjer, mobitel, iPad. Znači, praktična primjena postoji, ali nije ona ključna. Ona je više vizuelno te marketinške primjene. Mi imamo ambicije, ali uvijek realno postavljene ciljeve i mislim da će Solvis rasti. Iz filma smo zapamtili čovjek koji voli rizik. Čovjek kojem je rizik i izazov. Sve čestitke gospodinu Stjepanu Talanu i tvrtki Solvis. Evo, statua će uskoro biti vama uručena. Izvolite. Možete doći ovdje bliže meni kako bi kolege naši fotoreporteri i novinari mogli i svoj dio posla obaviti. Molim vas jedan veliki, veliki pljesak za gospodina Stjepana Talana, za njegovu tvrtku Solvis d.o.o., za sve njegove zaposlenike. Vidjeli smo lijepu priču, ovo s rizikom mi se jako svidjelo. Rizik, to je izazov, to je... Pa rizik je zapravo svaki poduzetnički poduhvat. Meni je ovo drugi poduzetnički poduhvat, ja sam prvi završio
prodao firmu i uzeo novac. I onda mnogi bi ležerno nastavili živjeti, međutim ovaj poduhvat je započeo ulaganjem nekoliko miliona eura nakon 2008. Znači i u drugoj branši. Znači promijenili smo totalno branšu iz farmaceutske u energetsku, visokotehnološku i proizvodnu, iz trgovinske u proizvodnu. To je moje temeljno načelo i moja vodilja, uvijek nešto novo, drugačije. Odlične rezultate postigli ste s tvrtkom Solvis d.o.o. Večeras ste ovdje i finalist, ali ne mogu iskoristiti prigodu da vas ne pitam koji vam je sljedeći plan. Pa zapravo razmišljam i o još jednom poduhvatu, ali vidjet ćemo o tom potom. Treba završiti i ovaj. Sadašnji. Svi ste shvatili odgovor, je li tako? Sve čestitke u svakom slučaju i vama, sve čestitke tvrtki Solvis d.o.o. Pljeskom ćemo naravno ispratiti gospodina Stjepana Talana s pozornice. Gospodine Horvat, evo možete ovdje doći. Uskoro će naša pomoćnica donijeti kovertu koje krije ime novoga šestoga finalista. Kakvi su utisci prošle godine? Kako je bilo u Monaku? Onako iz prve ruke, molim vas. Da, Monako je prekrasan grad. Hvala svima koji su me nominirali, koji su stvorili priliku da budem među 60 najboljih na svijetu. Doista, uživali smo u samom gradu, bili smo gosti princa Albersa, upoznali smo mnogo poslovnih ljudi, prijatelja, napravili dobar biznis i povećali ukupni prihod i izvoz 45% prošle godine. Eto, to je Monako. Evo konkretnih rezultata ove dodjele nagrade EY poduzetnih godine. Čuli ste od gospodina Horvata. Evo, molim vas, donesite da saznamo tko ime našega šestog finalista ili finalistice ili para. Vidjet ćemo. Šesti finalist, odnosno finalistica programa Erijans, poduzetnik, bila je 16. godine, je gospođa Ksenija Vrbanić, studija za dizajn. Molim, sve čestitke gospođi Kseniji Vrbanić, studio dizajn Ksenija. Molimo je da nam dođe ovdje do pozornice naše, da nam se ovdje pridruži. Jedan veliki pljesak za ovu zaista posebnu damu. Sve vam čestitke. Zajedno gledamo priču o vama, a nakon toga dobivate i ovu statuu. Da se skroz preselim, nisam nikada dobila želju, jer mi je prednost živjeti i raditi u maloj sredini, gdje imam dobru logistiku, ljudi sa kojima surađujem. Globalno sam prisutna svugdje, što znači jednako sam u New Yorku, u Londonu, Parizu ili u Čakovcu. Moji zaposlenici su najbolji zaposlenici na svijetu, koji su vrlo lojalni i vrlo vjerni i tko dođe k nama, taj više ni ne odlazi. Svi razmišljamo kako unaprijediti svaki i najmanji segment našeg posla i to me baš veseli. I svi smo si jako dobri i baš nam je super. Ovo su Pepa i Kata. To su naši pridruženi članovi, bez kojih isto ne možemo zamisliti naš posao. Prekretnica velika je bila 2000. kada sam odlučila potražiti nekakvu potvrdu svog rada. I taj prvi naš izlazak u Düsseldorf je bio vrlo uspješan, što je meni naravno bila velika potvrda i veliki vjetar u leđa da razvijemo taj internacionalni put. U modnom svijetu je jedan dio kreativan, a drugi dio je poslovan. I moraš voziti na ta dva kolosijeka paralelno. Mi imamo proizvod koji ima vrlo kratak rok trajanja. Čak znam reći kraći od mlijeka. Onog trenutka kad jedna kolekcija završi, počinjemo na drugoj. A ti što više radiš i što više istražuješ, ta kreativnost se više razvija. Da bi bili uspješni, moramo biti drugačiji. Ono drugačije je naša referenca zašto nas vole na tom internacionalnom tržištu i mi moramo tražiti gdje je to drugačije, a granica nema.
radimo kolekcije koje traju godinama. Što znači da smo više fokusirani na modele koji su jaki i koji su malo više art, pa se onda mogu nositi godinama. Obično su to žene dobrog samopouzdanja, žene koje su uspjele u životu, pa onda tom odjećom može podcrtati tu svoju osobnost. Moj stil života je naravno krenut zdravoj prehrani, vježbanju. Jednostavno je to jedan ciklus koji moraš ići da bi preživio u tom surovom modnom svijetu u kojem sam okružena. Kad je najveća frka i kad se ne zna ono što će i kako će, onda ja odem na rundu golfa, vratim se i sve se riješi. Jer tamo si sam sa sobom i tamo u stvari najbolje upoznaš samog sebe. Svatko ima svoju priču i bez obzira koliko savjeta primio, svatko mora proći tu svoju i muku i tugu i sreću i sve. Dame i gospodo, dama koja je u ovom filmu izjavila da nema granica, Serija Vrbarić, molim vas veliki, veliki pljesak, evo i statua zasluženo dolazi u njezine ruke kao šesti finalista, odnosno šesta finalistica u ovoj večeri. Lijepa priča, sve čestitke od srca, ono prvo što me zanima, ono su bili vaši zaposlenici koji vježbaju zajedno s vama. Pa da, znate da se kaže u zdravom tijelu zdrav duh. Znam da se kaže, ali... I mi to i provodimo. A vi to i provodite. Iz priloženog vidjeli ste, eto. Da svaki dan u 12.15 je vrijeme za vježbu, u 11 sati je vrijeme za zdravu prehranu, mi kuhamo svakodnevno, a radimo svaki dan, kao i uvijek. Bravo. U modnom ste poslu, slobodno zaplješite, slobodno. U modnom ste poslu dugi niz godina, treba se održati, dinamičan je posao, koji su savjeti za uspjeh, za održati se ovako dugo kao što ste se vi održali i napraviti ovakav uspjeh kakav ste vi napravili? Ja uvijek naglašavam da je jedino važno raditi posao onaj koji voliš. I kada radiš posao koji voliš, onda možeš biti iskren prema tome i dati sve od sebe. A sve ove prepreke kojima smo okruženi svakodnevno, ja se nikad nisam osvrtala na to. I svaka prepreka je u stvari bila moja inspiracija za rješavanje problema. Dakle, nijedna vlada nije idealna. Hrvatska, Njemačka, Francuska, sve jedno je. Mi smo poduzetnici i mi znamo svaku prepreku pretvoriti u prednost. Eto, to je jedina moja životna filozofija. Odlična je životna filozofija. I pardon, uvijek pobjediti. I uvijek pobjediti, odnosno da nema granica. Još bi mogli s vama razgovarati, ali moramo saznati ime još jednog finalista. Mi ćemo vas pljeskom ispratiti s ove naše pozornice. I sve vam čestitke, gospođa Ksenija Vrbanić. Otkrićemo ime još samo jednog finalista ili finalistice. Evo ga, krije se ovdje u ovoj koverti. Sedmi finalist programa EY poduzetni godine 2016. je Marko Pipunić, Žito. Čestitam. Žito d.o.o. i gospodin Marko Pipunić kao sedmi finalist večeras. Čekamo ga ovdje na našoj pozornici i naravno gledamo zajedno priču o njemu, o njegovom uspjehu. Slobodno ga pljeskom da pratite ovdje do pozornice. Ja sam te cijelu život volio maštat. Ja i dan danas volim maštat. Mašta proizvodi želju. Želja, ako je jaka, ona često zna producirati ciljeve i realizirati ciljeve. I stvarno bi svakom preporučio mladoj osobi, slobodno maštaj, nemoj biti u grču, igraj se. Razbij čašu, pogriješ, to će ti dati kreaciju. Tako i pokušavam motivirati da svi koji dođu mladi moraju imati želju da budu gore na vrhu piramide. Mi
i u Slavoniji nemamo šta drugo raditi osim proizvoditi hranu ili eventualno industriju neku koja je opet bazirana na poljoprivredu. A misija Žita je da da dodanu vrijednost Slavoniji i da pokažemo da u Slavoniji se može puno bolje i kvalitetnije živjeti. Znači, mi smo poljoprivredno prehrambena kompanija koja ima sljedivost od njive do stola. Kad smo im pitali kako ćeš prodati 150.000 pršuta? Rekao, ne znam. Čekaj da ih napravim. Odlučili smo da ćemo mi kupiti tehnologiju, proizvećemo dobru svinju, dodati malo morske soli i proizvesti pršut koji je identičan talijanskom i španjolskom pršutu. A možda i nijansu bolji. Prve reakcije svi oko mene su bili, a kako pršut, pa to se u Slavoni ne radi. Danas su već svi navikli i će ga konzumirati, ali samo zato što će biti kvalitetan i dobar. Tradicija je emocija, ali biznis je nova tehnologija i proizvod koji konzumira neko vani. Moj najdraži projekat je onaj koji još nisam napravio. Ljudi koji se mogu priuštiti vole znat šta to jedu, odakle šta došlo, kako je proizvedeno i tu smo mi vidjeli svoju šansu. I ja vjerujem da ta sljedivost i itekako sa vremenom koji dolazi će biti jako bitna. Brand je dobro. Znači, dobro je jedna topla riječ i to je način življenja naš. Volimo često djetetu reći budi dobar. Zašto ne bi sebi rekli budi dobar? Uloga ljudi koji vode velike firme, koji zapošljavaju, moraju imati društvenu odgovornost prema zajednici u kojoj žive. Došao sam na ideju da napravimo gimnastičku dvoranu i to je puno više od dvorane za sport. Ta dvorana bi trebala mijenjati kulturu življenja generacijama koje dolazi. Mislim da ne možeš pobijediti ako se ne liš nadmetati. Lijevo od mene pršutana, desno prvi objekat je proizvodnja salama, treći objekat je proizvodnja pancete i buđeli, takozvana komadna roba. I tamo lijevo od nas je pogon za narezivanje tih proizvoda koji se ovdje proizvode. Svi zasebno funkcioniraju, tako da jednog dana mogu biti odvojene cjeline bez ikakve povezanosti. Projektiramo jedan prezentacijski centar gdje ćemo pokušati prikazati cijelu Slavoniju, na taj način približiti svim ostalim dijelima Hrvatske šta to mi u Slavoniji radimo. Ne stvaram iz potrebe za sobom, nego stvaram iz potrebe da se dobro osjećam kad se okrenem za sebe da sam nešto napravio. Veliki pljesak za gospodina Marka Pipunića, evo i statue koju će on dobiti. Mi ćemo ovdje se povući prema sredini pozornice, naravno uz jedan veliki, veliki pljesak za gospodina Marka Pipunića i zaista sjajan posao koji radi. Marko, jednu stvar sam gledao u ovom filmu, rekli ste tradicija, to je emocija, ali biznis je u stvari ono što nas tjera naprijed dalje. Pa, u kontekstu pršuta, jer mi volimo pričati o tradiciji baka djedova, ali bake djedove su išli u nekim kolima sa konjima i nekim stojadinima, a danas volimo se voziti BMW. Jel? Tako da i pršut se danas ne može više proizvoditi na tradicionalan način zbog klimatskih promjena, a i potreba tržišta. Tržište žele nešto drugo i onda smo se mi samo prilagodili onom što tržište hoće. Vidjeli smo na ovim slikama ove prekrasne nove pogone koje se nalaze u Čepinu. Vi nam dolazite iz Osijeka, centra Slavonije. Pokazatelj ste kako i taj dio Lijepe naše može ponuditi uspješne i lijepe poduzetničke priče. Što je prema vama ključno za razvoj ovog zaista posebnog kraja Slavonije? Ja bih rekao da ovo je jedan pilot projekat koji može biti primjer svima i pozivamo sve zainteresirane da im, kad bi trebalo mi puno više vremena, više čak i od jednog dana da vam to sve ispričam, ali ja bih rekao da je jedan pilot projekat koji se može u desetorostručiti i može generirati u narednih par godina puno više prihoda, puno više zaposlenja i novo dodane vrijednosti i novo stvorene vrijednosti koja će osigurati puno, puno radnih mjesta o kojima svi toliko pričamo zadnjih mjeseci i godina. I mislim da je jedna prilika kako se može osigurati ljudima život. Svima nama, pogotovo kad su mladi, treba najviše novca, pa onda sve ostalo, a novac jedino možemo dobiti kroz ovakve projekte. Spominjali ste i svoje zaposlenike. Jako lijepo o njima govorite u ovom filmu. Jeste li takav inače ili je to bilo samo za potrebe filma?
Jeste li inače takav ili je to samo bilo za potrebe filma? A šta ja znam. Sve vam čestitke od srca. Marko, ali imamo još kome zahvaliti na kraju? Pa, hvala onom kome je kandidirao. Hvala žiriju što me je odabrao među u 7 finalista. I hvala svim onima koji su stojali ove 27 godina uz mene, jer ja sam 27 godina svaku godinu bio pobjednik u ovom prvom finale. Sve čestitke od srca. Još jednom pljeskom ćemo ispratiti gospodina Marka Pipunića, također cijenjene članove našega žirija. Dame i gospodo, Petar Jeličić, Martina Ravlić-Janković, Dragutin Kamenski, Tomislav Rukavina i Josip Barušić, Stjepan Talan, Ksenija Vrbanić i Marko Pipunić, finalisti hrvatskog izdanja EY poduzetnih godine za 2016. Pljesak. Pljesak definitivno za ove sjajne ljude i ove lijepe priče koje smo imali prigodu bar malo vidjeti. Saznali smo dakle imena poduzetnika među kojima se krije idući EY poduzetnih godine. Imali smo prilike upoznati se sa svakim od njih, barem malo. Ove inspirativne poduzetničke, ali i životne priče svaka za sebe na jedinstven način opisuju predanost, viziju, znanje, hrabrost koji su potrebni za uspjeh. Ovi su poduzetnici potvrda kako je uspjeh moguć, te kako se isti uvijek na kraju prepoznaje i naravno s pravom se i nagrađuje. Još jednom čestitamo finalistima, zahvaljujemo svim članovima žirija na izboru. Kako bi svi zajedno slegli dojmove te se pripremili za proglašenje najboljih među najboljima, pozivam vas da uživamo u novom nastupu naših večerašnjih glazbenih gostiju. Idućih 5 minuta, mladi će nas umjetnici odvesti na glazbeno putovanje i izvesti jednu od najpoznatijih arija. Oni su ovdje s nama, podržat ćemo ih naravno pljeskom. Oni će izvesti ariju Figaro, Largo al factotum, iz opere Sevilski brijač, talijanskog skladatelja Joaquina Rossinija. Dame i gospodo, na scenu dolaze Lovre Marušić i Matija Mejić.
sjajni mladi glazbenici, sjajan bariton Matije Mejića na glasoviru, mladi umjetnik kojeg smo imali prigode večeras već čuti, Lovre Marušić, sve čestitke od srca i svako dobro u vašim daljnjim karijerama. U današnje vrijeme otvorenog tržišta biti konkurentan u domaćim okvirima iznimno je zahtjevno i opstanak na tržištu moguće samo onima koji su najbolji. Upravo stoga posebno je izazovno usuditi se, imati snagu, imati znanje za snažni iskorak na međunarodnom tržištu. Analizirajući takovo godišnje kandidate i njihove poduzetničke uspjehe, članovi žirija programa EY poduzetni godine odlučili su posebno nagraditi jednog poduzetnika u podkategoriji koja nosi naziv Međunarodno postignuće. S posebnim zadovoljstvom ističem kako će nagradu u navedenoj podkategoriji dodijeliti predstavnik Raiffeisen Bank Austrija, generalnog sponzora programa EY poduzetni godine za 2016. Raiffeisen Bank Austrija, generalni sponzor od prvog hrvatskog izdanja, te i ove godine dala svoj značajan doprinos samom programu i još jednom pokazala kako prepoznaje važnost poduzetnika za razvoj gospodarstva kao i značaj ovoga projekta. Prije nego što nam se na pozornici pridruži predstavnik glavnog sponzora, pogledajmo zajedno jedan kratki video spot našeg generalnog sponzora. Dame i gospodo, poduzetnice i poduzetnici, dobra vam dan večer. Sedim ovdje večeras s vama. Ove smo godine pripremili jedan kratak video putem kojeg želimo primiti poruku na koju smo posebno ponosni. Da ja ne duljim, pogledamo o čemu se radi. Moje ime je Sergio Galušić, ja sam predsjednik uprave Klima oprema d.d. Klima oprema trenutno izvozi kontinuirano u preko 35 zemalja širom svijeta. Sve to skupa ne bi bilo moguće bez kvalitetne suradnje banke Raiffeisen banke, koju smatramo svojevrsnim partnerom, a ne poslovnom bankom, te kvalitetnom komunikacijom sa djelatnicima Raiffeisen banke, koji svojim upornošću, koji svojim zalaganjem omogućavaju nama rast i djelovanje na kako na hrvatskom, tako i na svjetskom tržištu. Dugo smo razmišljali kako se pohvaliti zadovoljnim klijentima. Sjetili smo se najboljih načina i upravo ste ga vidjeli. Klijenti pričaju našu zajedničku priču. Ja sam Boris Ferkula iz firme Aquistil. Tvrtka Aquistil je hrvatski proizvođač kuponske opreme. Trenutno zapošljava oko 400 djelatnika na tri lokacije u Dugoj Resi, Ozlju i Našicama. Od samog početka dobru podršku smo našli u Raiffeisen banki, koja konstantno sudjeluje u našem razvoju. Stvarno možemo reći da smo zadovoljni korisnik RBA. Večeras ste imali priliku uvjeriti se da postoji neobično iskustvo zadovoljnog klijenata banke, Raiffeisen banke. Dame i gospodo, molim vas da pozdravite gospodina Mihaela Georga Millera, predsjednika uprave Raiffeisen Bank Austrija, kojeg pozivam da nam se pridruži, da nam se kratko obrati i da saznamo tko je dobitnik ove posebne nagrade. Pa čujte, kao prvo moram vam reći da nismo znali da je Klima oprema finalist. Tako da je čisto slučajno, jako me veseli. Ova, znate našu priču od zadovoljnih klijenata banke koji voli svoju banku, sad moram se malo nadovezati na to i zato moram vam otkriti jednu bankarsku tajnu, ja? Onako malo u poverenju. Ja? Ali ipak, znate vi da banke vole svoje klijente. Ja? To vam sad možda malo neobično zvuči, ali mi volimo svoje klijente, volimo biti njihovi partneri. Kad smo dio njihovih projekata, onda se nevjerojatno veselimo uspjehu, ja, i navijemo za njih. Ja. I kad sad ja tu gledam, a vidim veliki broj naših zadovoljnih klijenata, ja, i vrlo uspješnih klijenata, onda mogu ja biti zadovoljni bankar koji voli svoje klijente. Jel' tako? I u tom duhu, ja, meni je velika čast jer se jako veselim uspjehu pobjednika, da smijem proglasiti. Evo, ja sam brz. Evo, sada ćemo dobiti ovdje kovertu, kovertu se krije ime. Da smijem proglasiti, ja se nadam da to nije kao kod Oskara, da tu neko drugi nego piše, ali kako znam da je naša žiri nevjerojatno uspješna i nevjerojatno
točna, neće se to nikada vama desiti, jel tako, Emile? To samo Oskaru se može desiti. Dobitnik nagradne u podkategoriji međunarodno postignuće je Stjepan Talan Solvis d.o.o. Moj gospodine Stjepane Talana, da se ponovno pridruži ovdje na pozornici. Sve čestitke naravno i vama, naravno i vašoj tvrtki Solvis d.o.o. Evo iz drugog gospodina Mihaela Georgija Millera, predsjednika uprave Raiffeisen Bank Austrija, dobivate ovo posebno priznanje. Sa čestitke možemo slobodno zapljeskati o posebnom priznanju za gospodina Stjepana Talana. Činite mi se iznenađen? Molim? Činite mi se iznenađen? Pa zapravo i ne, ali evo i moji kolege možemo evo ukratko rezimirati da svi mi finalisti da smo generalno iz energetske sfere kao prvo, a drugo da smo izvozno orijentirani, jel tako, ako sam dobro zaključio. Možda je Solvis nešto više, jer zapravo ako se vratimo samim početcima, ideja je bila ajmo izgraditi tvrtku koja će zadovoljavati potrebe Hrvatske ili barem regije. Nažalost, danas, pa sad da li 98-99% izvoza, znači zadovoljavamo potrebe Europe i zemalja van Europe, a tih 1-2% prodajemo u Hrvatskoj. No, nadamo se da će se to promijeniti i zapravo evo, apeliramo na odgovorne da to vrlo brzo promijene, pa da barem bude pola-pola, pola doma, pola po svijetu. Ali zadovoljstvo je nositi se sa konkurencijom u van Hrvatske i to je zaista najveće zadovoljstvo. Znači, konkurenti koji imaju, čine nam se u startu bolje uvjete, a zapravo ih mi držimo, kako se kaže, ono u šaci, odnosno vrlo smo konkurentni. Proizvođači iz Njemačke, Italije, Francuske, tu se nosimo i nosit ćemo se, siguran sam, i u buduće. Sve vam čestitke još jednom, gospodin Stjepan Talan. Ovo posebno priznanje za međunarodni uspjeh, sve vam čestitke od srca. Hvala lijepo i našem glavnom sponzoru. Dok se približavamo ključnom događaju programa, osvrnut ćemo se na ovu večer. Imali smo priliku čuti cijene članove našeg žirija, našeg današnjeg domaćina, pobliže upoznati ovogodišnje finaliste. Slušajući njihove riječi, te kratkim uvidom u ono zbog čega danas slavimo ovih osmjera poduzetnika koji su proglašeni finalistima, jasno je kako su poduzetnici osobe koje svojim svakodnevnim radom stvaraju nove vrijednosti za čitavo naše društvo. Njihov duh tjera ih da svakim danom sami pred sebe postavljaju nove izazove, da pokušavaju iz dana u dan biti boljima, ne bojeći se kratkoročnih poraza, propituju svoje umijeće, znanje i svoju viziju. Biti poduzetnikom zasigurno nije lako. Biti poduzetnikom znači imati privilegiju i čast utjecanja na razvoj čitavog društva. Večeras slavimo poduzetnike, njihova postignuća, no ono po čemu će svi oni pamtiti je nasljeđe koje za sobom ostavljaju čitavome svijetu. Jer upravo je to misao koja pokreće svakog od vas. Da je pitanje mogu li ja to uraditi bolje, doista zaslužno za svijet kakvog danas poznajemo, pokazuje ovaj kratki filmić koji slijedi, a koji vjerujem da sažima sve ono što poduzetništvo u stvari jest. Pogledat ćemo ga zajedno. The legacies given to us by the great men and women of history all began with questions like, can this work better? It was better that gave man wings to fly. Better allowed us to shape our dreams and drive innovation. Better has remade us and transformed our health. Better has given us great art and new ways to create it. And better has given us leaders who fought to improve our lives. The same question, can it work better, is at the heart of everything we do, which is why we have a purpose to build a better working world. And the question is, what legacy will you create?
Vjerujem kako ste prepoznali neke od najznačajnijih osoba u povijesti, slobodno možete zapljeskati čovječanstva, kao da su se mnogi među vama prepoznali u pitanjima koje si svakodnevno postavljamo. Nakon ovog motivirajućeg videa, bliže smo proglašenju pobjednika, imenu osobe koja će ostaviti neizbrisiv trag u povijesti ovog programa te ponijeti titulu EY poduzetnika godine za 2016. Osvojiti ovaj vrijedan trofej, pokraj kojeg nas dvoje upravo i stojimo. Isto tako, valja napomenuti još jedno kako će novi hrvatski EY poduzetnik godine imati jedinstvenu priliku sudjelovanja na svjetskoj završnici programa u Monaku, gdje će vjerujem s uspjehom predstavljati Republiku Hrvatsku. Zamolit ću predsjednika žirija, gospodina Emila Tedeskija i našeg večerašnjeg domaćina, gospodina Berislava Horvata, da nas se pridruže na pozornici i da pročitaju ime novog hrvatskog EY poduzetnika godine. Berislav ne zna, ja znam. Zato neko on otvara kovertu, ako nešto pođe u krivo, znamo ko će biti. Raspored... To kod Ivaja se ne dešava. Raspored je bio po abecedi, kompanija. A pobjednik je onaj koji je večerašnji i ovogodišnji James Bond 007, gospodin Marko Pipunić, vitez od Slavonije, Žito, čestitam od srca. Gospodin Marko Pipunić. Dobit će ovu statu EY poduzetnika godine za 2016. godinu. Molimo Marka da dođe ovdje kod nas na pozornicu. Ako iz ruku gospodina Horvata, gospodin Tedeski dobio ovu nagradu. Sve čestitke još jednom od srca. Poštovani gospođe i gospodo, suprugo i djeco, nemojte se ljutiti. Žiri, poštovani nominirani kandidati i pobjednici i finalisti. Zašto kažem pobjednici, svih vas šest sa mnom zajedno osjećam se da smo pobjednici. Imao sam malo i tremu sad kad sam izlazio, pitao me neko kad sam dolazio, jes pripremio govor. Rekao sam, nisam jer ne znam da li ću šta govoriti, a ako budem govorio, reći ono što osjećam. Rekao sam u jednom momentu da sam 27 poduzetnik, osjećam se kao mladi poduzetnik, tek imam 27 godina. I ovo mi je prvo finale, ali sam svake godine se osjećao da sam najbolji. Zašto sam to osjećao? Jer mislim da to svaki poduzetnik koji se bavi bilo kojim poslom ima vjeru u sebe i vjeruje da je najbolji. I ja i vjerujem da je svaki od nas najbolji. Pošto mi je ovo prvo finale i prva službena pobjeda, još jednom se zahvaljujem ono što sam rekao onome ko me nominirao. Zahvaljujem se žiriju što je prepoznao u ovome što radim sa svojim suradnicima nešto što vrijedi pobjede i nešto što vrijedi da predstavlja Hrvatsku na nekom svjetskom natjecanju. Ovo nije pobjeda moja, jer nisam, ja se volim natjecat, volim pobjediti, ali nisam od nekih velikih slavlja da volim slaviti pobjede. Ovo je pobjeda jednog projekta, kako ja doživljavam, koji se dogodio u proteklih godinu dana. Imam privilegiju, pa sam bio na čelu tima velikog broja mladih ljudi, i ovo ću, rekao bih, sa suzom u očima ponijeti njima, ali radosnicom. To je jedna velika grupa mladih ljudi koji vjeruje da smo radili jedan projekat koji može
osigurati, ne samo dati nadu u bolji život. Ja ne mislim da smo mi ljudi kojima je potrebna nada. Ja mislim da smo mi sposobni ljudi koji znamo sebi stvoriti bolje uvjete za život. I ti mladi suradnici su imali hrabrosti krenuti za mojim malo lucidnim idejama, proizvoditi pršut i ostale stvari u Slavoniji. I vjerovali su mene, tako da je ovo pobjeda svih nas. Iako rekli su da će gledat na ovome direktnom linku nekom koji ima večeras, ja vas sve pozdravljam i ovo je vaša pobjeda. Vjerovati sa 25 godina nekome koji ima 55 godina, lijepo ti priča, nemaš posla, nemaš šta, nije baš ni jednostavno. Tako da mislim da smo s ovim pokazali da smo u stanju napraviti bolji život u jednom gradu, da smo u stanju napraviti bolji život u jednom regiji, u jednoj regiji, a usudio bi se reći i u Hrvatskoj. Pa svi koji slušaju, koji će slušati, koji će gledati ovo što smo napravili, ja ih pozivam, teško mi je u 5 minuta ili i 15 da imam prostora, ne bi imao dovoljno da ispričam ono što sve imamo reći. Svi koji žele upoznati više o ovom što mi radimo u jednoj lijepoj regiji Slavoniji, koja je ne samo obećana zemlja, nego zemlja s potencijalom. I ja vjerujem, i svi ovi koji su sa mnom stvarali ovaj projekat, vjeruju da Slavonija danas i za 5 godina neće izgledati isto. Neće izgledati isto. Ova nagrada će nam još više dati snage, motiva. Jest da mi je prva u karijeri, ali nikad nije kasno. Poruka mladim poduzetnicima, čuo sam da je neko pitao. Ja bih rekao ovako, prepoznajte talenat i nemojte žuriti. Jer kad dobijete ovakvu nagradu, već ćete biti stari. Ali nemojte žuriti biti stari, starost će doći sama od sebe. Evo, ja bih vama pričao puno, ali mislim da sve što sam rekao, rekao sam onako kako osjećam, kako doživljavam. Vjerojatno sam puno toga zaboravio, ali ne bi bilo dovoljno prostora, ostali bi iza ponoć. Prema tome, uz još jednu zahvalu predsjedniku žirija, uz još jednu zahvalu Beri koji je uvjerio svoju matičnu kompaniju da podržava ovaj projekat. Ja se nadam da će ovo biti poticaj poduzetnicima da se natječu i da budu bolji od svih nas koji smo večeras bili. Hvala vam još jednom od srca. Bravo, na odgovoru gospodin Marko Pipunić. I ovaj poduzetni godine za 2016. godinu. Marko, molit ćemo vas lijepo da ostanete ovdje na pozornici kako bi naši kolege fotoreporteri mogli odraditi svoj dio posla. Također pozivam na pozornicu naravno i članove našeg žirija, neka dođu ovdje. Doći ćemo ovdje na jedno zajedničko fotografiranje. Naravno i sve naše finaliste večeras pozivam ovdje na pozornicu i molim vas jedan veliki, veliki pljesak za svih 32 koji su večeras bili ovdje i nominirani za ovu prestižnu nagradu EY poduzetnik godine za 2016. godinu. Profesore, možete vi k nama gore doći, molim vas također finalisti, neka nam se pridruže dok naši kolege obave svoj dio posla. Dok se naši poduzetnici i članovi žirija pripremaju za ovo fotografiranje, dopustite da se još jednom zahvalim svim sponzorima programa EY poduzetnik godine za 2016. Generalnom sponzoru Raiffeisen Banci, srebrnom sponzoru Tele2, sponzorima Intercapital Riziku, Microsoftu Hrvatska, Nexus Private Equity Partnerima, te pokroviteljima programa Američkoj gospodarskoj komori u Hrvatskoj, Hrvatskoj agenciji za malo gospodarstvo, inovacije, investicije, te Hrvatskoj udruzi poslodavaca, kao i svim osobama uključenim u organizaciju ovog jedinstvenog globalnog programa. Pljesak vas lijepo molim za sve naše finaliste i za ovogodišnjeg pobjednika, gospodina Marka Pipunića, koji će nas predstavljati u Monaku. Vama, dame i gospodo, hvala lijepa na sudjelovanju u ovoj divnoj večeri kojom slavimo poduzetništvo, te vas sve pozivam da nastavimo zajedničko druženje uz naš bend koji nas je zabavljao i na samome početku, Gađo Manuš. Sve čestitke još jednom svima nagrađenima
i navijećemo za gospodina Marka Pipunića na izboru u Monaku. Pozdravit ćemo pjenušcem. Izvoli. I da ne zaboravimo, večeras posebno sam u obavezi zahvaliti svim medijima koji prate IVA izbor poduzetnika godine. Prošle godine sam s ovog mjesta pozvao i prozvao javnu televiziju, a ove godine pozdravljam u ovako značajnom, velikom i moćnom broju sedmu silu. Puno vam hvala. Još jednom od srca sve vam čestitke. Zahvaljujemo vam se na dolasku. Vidimo se, nadam se, i do godine na novom izboru EY poduzetnika godine. Thank you.